Dobar večer, poštovani gledatelji. Počinje dnevnik N1, ja sam Ilija Jandrić. Nove napetosti u odnosima Hrvatske i Slovenije. Slovenija počela slati novčane kazne hrvatskim ribarima zbog ilegalnog prelaska granice u Piranskom zaljevu. Ako ih ne plate, mogu dobiti zabranu ulaska u Sloveniju. Hrvatska u oštroj diplomatskoj noti najavila iste protumjere prema slovenskim ribarima. Evo što još donosim u dnevniku. Nakon otkrića krađe na hrani u studentskom centru u Zagrebu, sindikati poručuju, financijske knjige se godinama vode neuredno. Vladajući se nastavljaju ograđivati od izjava o ženama Ladislava Ilčića, no ne misle zbog toga razvrgavati savez hrastom. Bernardić poručuje, Ilčić je prava slika ove vlade. Iseljavanje mladih u fokusu oporbe. Most inicira pokret ostanka i predlaže mjere koje bi zadržale ljude u Hrvatskoj. SDP ima svoj plan za mlade. Hrvatski tenisač Mate Pavić i Austrijanac Oliver Marak osvojili su Australian Open u konkurenciji muških parova. Pavić sutra igra i finale u mješovitim parovima, a potom nastupa Marin Čilić u finalu singla protiv Federera. Hrvatska uzvraća Sloveniji. Nakon što je slovenska policija najavila da šalje 14 kazni hrvatskim ribarima zbog nedopuštenog ulaska, Hrvatska je poslala Sloveniji diplomatsku notu i najavila da će učiniti isto. Hrvatska policija istaknula je da sve snima i evidentira, te da će na adrese slovenskih ribara također poslati kazne. U Savudriji dan kao i svaki drugi. 14 prekršajnih naloga koje je Slovenija poslala zbog nedopuštenog ulaska u, kako oni kažu, njihove vode, savudrijski ribari kažu nisu još primili. Ne, fizički još nisam dobio. Ja sam bio više od 10 puta, čak i 13-14 puta. Znači, ipak vidi se da radimo u onom dijelu, mora da nas zanima i da je to naše, da mi to delamo. A šta, kazne su minimalno 500 eura, sad da li će sve skupa to staviti pod jednom, da li će dnevno, to ćemo vidjeti. Čekaju tako kazne da stignu na njihovu adresu, što je očito pitanje trenutka. No platiti ih neće. Ja ću je otvoriti, baš sam znati željan da vidim šta piše i šta ima u njoj, kako je. Proslijedit ću ili original kaznu ili neku kopiju ministarstvu. A čak imamo razmišljenje da mi uzmemo neko odvjetničko društvo i da možemo tužiti mi Sloveniju, jer ovo što rade je nehumano. Nakon što je Slovenija krenula u jednostranu primjenu arbitraže, ribarima je na sastanku država garantirala punu zaštitu. I to se nije promijenilo, podsjeća Ivan Vrdoljak, predsjednik HNS-a, partnera vlade. Jasno je da ukoliko kazne dođu, da sada nisu došle, će biti prosljeđene Ministarstvo unutrašnjih poslova i tada će Hrvatska vlada zaštititi te ljude u onoj mjeri u kojoj se zaslužuju da budu zaštićeni ili ništa nisu krivi. Hrvatska je tako poslala još jednu u nizu diplomatskih nota. Ovoga puta najavila je i kontramjere. Hrvatska strana će zbog ovih pokušaja jednostrane provedbe kompromitirane i za Republiku Hrvatsku neprihvatljive arbitražne odluke od strane državnih vlasti Republike Slovenije u cilju zaštite svojeg teritorija biti prisiljena odgovoriti na jednaki način. Pa će tako hrvatska policija, koja je već više puta isticala da sve snima kamerama i radarima, poslati kazne slovenskim ribarima za prelazak granice, ali i najavljuju i postupke iz domene ribarstva. Policija ističe da je do sad bilo 235 povreda crte razgraničenja i da se uglavnom radi o 8 istih ribara. Oporba pak smatra da do ovoga ne bi ni došlo da je vlada radila svoj posao. Nije dovoljno otići na sastanak sa Cererom, nakon toga napraviti PR efekt, gdje dođu dvojica premijera, svako drži svoju stranu, tako se problem sigurno neće riješiti. Dakle, Hrvatska treba ozbiljnu vladu, ozbiljne političare, ozbiljnost u rješavanju ovog problema, tihu diplomaciju i znate što još treba? Treba napokon početi raditi. Mi smo se uvijek ponašali suverenistički, a oni koji su prouzrokovali probleme neka i sada riješe, a mi smo i tu ponudili sva rješenja. U svom priopćenju Ministarstvo vanjskih poslova poručilo je da najava slanja kazni nije u duhu dobrosusjedske suradnje, ni europskih vrijednosti, i još jednom pozvala Sloveniju da problemu pristupi mirno i bez jednostranih poteza. Jednostrani postupci bilo koje države u ovom sporu su neprimjereni i bit će ne samo osuđeni, nego i irelevantni u nekim budućim postupcima. O tome dosta to je moj stav,
stav Hrvatske narodne stranke. Slovenija pak poručuje da ona neplatišama može zabraniti ulazak u zemlju, a Hrvatska da će na adrese slovenskih ribara slati kazne koje se mogu naplatiti i prilikom prelaska granice. Takva razmjena kazne nije rješenje, smatraju savudrijski ribari koji će, kažu, i dalje na more. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Bivši ministar prometa SDP-ovac Siniša Hajdaš-Dončić komentirao je žalbe koje su pristigle na odabir kineskog konzorcija za gradnju Pelješkog mosta. Tvrdi da je najgora varijanta ako Državna komisija za kontrolu javne nabave poništi cijeli natječaj. To bi značilo odgodu gradnje na godinu dana. Bude li djelomično uvažena žalba, radovi će kasniti do 3 mjeseca, a ako žalba bude odbijena, gradnja može početi za mjesec i pol. Ja osobno smatram da je cijena, reći ću, fair, jer kada smo mi predložili Jaspersu, dakle, cijenu prije godinu i pola, jedina stvar koja je, reći ću, bila bitna je da se cijena željeza, željezom je 75% vrijednosti mosta, dakle, određuje na dan prijave. Dakle, cijena željeza je porasla oko 20 puta, što znači da je negdje cijena oko 2 milijarde 100, 2 milijarde i 200 je zapravo onako realna cijena. Ali vidjet ćemo šta će reći DKOM. U potrazi za poslom i boljim životom sve više mladih i obrazovanih seli se iz Hrvatske. Da se Hrvatska prazni, shvatili su i čelnici oporbenih stranaka, pa su pokrenuli kampanje za zaustavljanje tog trenda. Pokret ostanka niz je mjera kojima MOST želi mladima omogućiti kvalitetni život i ostanak u Hrvatskoj, a plan za mlade ima i SDP. Detaljnije Jelena Tešija. Splitska riva i danas je puna. Brojni mladi uživaju u kavama i suncu. Lijepo vrijeme ipak ne može odagnati tešku realnost kada je budućnost mladih u pitanju. Sve nam je komplicirano. Funkcioniramo na sistem znam ti ja čovjeka i to je najveći problem. Puno smo neuredni i postroži zakone. Bit ćemo uredniji, bit će više poslova, bit će svega, tako da mislim da je to zakon. Na nedostatak posla i takve stvari. Priče o onima koji su bolji život odlučili potražiti vani dolaze sa svih strana. Imam svoju prijateljicu koja radi u bolnici, sad ide preko veze u Njemačkoj raditi i da bi prehranila sebe, ne dicu nego sebe. Tako da je to zaista hrvatski užas. Pitanje iseljavanja mladih, pitanje hrvatske budućnosti i opstanka Hrvatske, upozorava demograf Šterc. Zabrinjava i promijenjena struktura onih koji odlaze. Odlaze vam najviše mladi do 39. godine starosti, uglavnom je to obrazovana mlada populacija, jel, biodinamički postojana, ono što se kaže budućnost Hrvatske, i odlaze naravno cijele obitelji i odlaze iz svih dijelova Hrvatske. Bez mladih nema ni demografskog oporavka. Mostovci zato predlažu niz mjera i zakona za ostanak mladih u Hrvatskoj. U njihovu su fokusu zakonske promjene u javnoj upravi, pravosuđu, demografiji, poduzetništvu i energetici. Mi želimo napraviti da Hrvatska bude transparentna, pravedna država po mjeri apsolutno svakoga, da imamo upravu koja je efikasna i za građane i za poduzetnike, da imamo mogućnost da poduzetnicima možemo otvoriti prostor, da oni otvaraju radna mjesta, da ljudi imaju razloga zašto ostati u Hrvatskoj. Za ostanak mladih zalažu se i u SDP-u. Žele da mladi u Hrvatskoj dolaze lakše do stana i lakše do posla. Kroz ugovore za stalno, kroz priznavanje studentskog rada u radni staž, kroz čitav set mjera za poticanje zapošljavanja i lakše do stana kroz sufinanciranje najma i kroz izgradnju stanova za najam. Demograf Šterc smatra kako ovakve mjere neće puno pomoći. Ja bih rekao da je to otprilike onako, jel, nekakva kamilica politička, reda radi na javnoj sceni, predlažu nekakve mjere koje zapravo neće zaustaviti iseljavanje. To je strateško pitanje države, tako se to mora shvatiti. Ako se to ne dogodi, Šterc kaže kako bi Hrvatska već u sljedećih 15 godina mogla imati tek 3 milijuna stanovnika. Na državi je sada da to pokuša spriječiti. Jelena Tešija, N1, Split. Izjave Ladislava Ilčića utjecaju hormona na ponašanje žena, osim njega malo tko brani. No zato su se njegovi koalicijski partneri sjetili kreativnog načina ograđivanja. Ilčić, kažu premijer i ministrica kulture, ne govori kao savjetnik za sindikalna pitanja Ministarstva kulture, već kao predsjednik HRAST-a, pa onda valjda nema nikakve odgovornosti. No struka kaže, takva argumentacija nikako ne stoji. Ladislav Ilčić, savjetnik je Nine Obuljen, ministrice kulture. Kad ste spomenuli kazalište, kakav je vaš stav ovoj direktivi Europske vezano za žarulje? Za žarulje? Da, za žarulje u kazalištima. Ne znam, to nisam čuo.
No Svestrani Ilčić, predsjednik je iz stranke Hrast, posebno zainteresiran za utjecaj hormona na ljudsko ponašanje. Svako ko živi sa ženom zna da postoji utjecaj hormona na žene i jednako tako, kao što sam rekao, različiti drugih hormona i testosterona na muškarce i ovih drugih hormona koji utječe na naša. O mogućoj zabrani korištenja svjetla sa žarnim nitima u kazalištima, koje je uznemirilo brojne zaposlene u kulturi, ne zna ništa. Ali o Istanbulskoj konvenciji drži tribine na kojima je uspio uvrijediti žene. Sadržaj je skandalozan. To, od toga se mora krenuti. A da čovjek može govoriti u drugom statusu, mislim da može, ali i dalje mislim da ovo što je izrekao jednostavno nije pristojno, nije dobro. Pa mislim da s njima treba ozbiljan razgovor obaviti. Vrdoljak tako odobrava neobičan način na koji se od Ilčića ograđuje i premijer. Dakle, izjave poput nedavne na koju se referirate, gospodin Ilčić daje u svojstvu predsjednika svoje političke stranke Hrasta. I uputila sam da se za sva pitanja i komentare vezano uz njegove izjave obrate svi njemu kao predsjedniku stranke. No ova vrsta argumentacije nije osobito logična. On je dio političke stranke Hrast koja je dio vlasti, pa takav tip argumentacije pada u vodu da se njega potpuno abolira i da nema nikakve odgovornosti niti on, niti vlast, niti u ovom užem smislu ministrica. Ovakvo komuniciranje, kaže Milardović, može se tumačiti i kao tehnika očuvanja fragilne koalicije. Biće recimo sličnih ispada, pa da će se radi održavanja koalicije također braniti akteri takvih tipova komunikacije koji tipovi komunikacije nisu primjereni demokratskoj javnosti. Pa oporba zato i dalje traži Ilčićevu ostavku. Ma on treba što dalje ići od vlade i bilo kakve politike. To je moj stav, zato jer kad izjavite tako nešto za žene, izjavljujete da su žene biće drugog reda. Dakle, to je slika i prilika ove vlade, to su njihovi koalicijski partneri. U koaliciji u kojoj Plenkoviću i Hrastov glas čuva tanku saborsku većinu. Antonio Zavada, Enjeran, Zagreb. O izjavama Ladislava Ilčića tražili smo i očitovanje pravobraniteljice za ravnost spolova Višnje Ljubičić. Ona za jedan poručuje da kao i uvijek do sada osuđuje svaki način izražavanja kojim se osobnim stavovima javno prikazuju žene ili muškarci na uvredljiv, omalovažavajući ili ponižavajući način s obzirom na spol. Kaže i kako ova rasprava još jedan primjer skretanja pozornosti u javnosti o značaju ratifikacije Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i obiteljskog nasilja. Umjesto ukazivanja na važnost koju bismo kao država članica Europske unije trebali pridavati ovoj konvenciji koja postavlja norme u području borbe protiv raznih oblika nasilja nad ženama i zalaganja za njezinu ratifikaciju, svjedočimo nametnutoj raspravi o sadržajima koji se u Istanbulskoj konvenciji nigdje ne navode. Cijeli intervju s čelnikom Hrasta Ladislavom Ilčićem pogledajte sutra u točki na tjedan Nataše Božić koja se emitira od 9 do 12 sati. Iz svijeta. Novi teroristički napad u glavnom gradu Afganistana. Bomba skrivena u ambulantna kola ubila je najmanje 95, a ozlijedila oko 160 osoba. Eksplodirala je u području Kabula u blizini inozemnih veleposlanstava i vladinih zgrada u koji pristup imaju samo vladini službenici. Napad se dogodio u vrijeme ručka u ulici napučenoj ljudima, budući da je subota u Afganistanu uobičajen radni dan. Odgovornost za napad preuzeli su Talibani samo tjedan dana nakon što su preuzeli odgovornost za napad na hotel Intercontinental u Kabulu u kojem su poginule 22 osobe. Aktualni češki predsjednik Miloš Zeman pobijedio je na predsjedničkim izborima protukandidata Jiržija Drahoša. Zeman je u drugom krugu osvojio 52, a Drahoš nešto manje od 48%. Izbori su bili svojevrsni referendum o Zemanu koji se zauzima za bliže odnose s Rusijom i Kinom. Zeman podupire i oštru politiku prema migrantima, a podupro je i Donalda Trumpa u kampanji 2016. Također se zauzimao za sazivanje referenduma o izlasku Češke iz Europske unije. Izbori, kao i drugdje u Europi i SAD-u, odražavaju podjele između liberala i konzervativaca. Inače, ovo je tek drugi put da Česi izravno biraju predsjednika, prije su ga birali u parlamentu.
Ljudi iz svih krajeva svijeta posjetili su danas Auschwitz, najveći nacistički koncentracijski logor u povodu Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta. Logor u Auschwitzu oslobodila je Crvena armija 27. siječnja 1945. godine, a 2005. godine odlukom Opće skupštine UN-a taj datum proglašen je Međunarodnim danom sjećanja na žrtve holokausta. U Auschwitzu je tijekom Drugog svjetskog rata pobijeno više od milijun Židova, Roma i ostalih ugroženih skupina koje su proganjali nacisti. Koncentracijski kamp danas je Nacionalni muzej Poljske, a većina posjetitelja su mladi ljudi u sklopu studijskih posjeta o boljem razumijevanju istine o holokaustu. A u Varšavi je počast žrtvama odao američki državni tajnik Rex Tillerson. Poručio je kako je logor Auschwitz-Birkenau mjesto nezamislive strave i tragedije, te da je potrebno pamtiti što se dogodilo tu i u sličnim nacističkim logorima. On je vijenac položio kod spomenika žrtvama Varšavskog geta, te se sastao s preživjelima. Ovo je prilika da se podsjetimo kako nikad ne smijemo biti ravnodušni pred licem zla. Zapadni saveznici koji su proizašli iz Drugog svjetskog rata obvezali su se omogućiti sigurnost svih i da se ovako nešto više nikad ne ponovi. Povodom Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta, njemačka kancelarka Angela Merkel osudila je ponovnu pojavu antisemitizma u svojoj zemlji, a austrijski kancelar Sebastian Kurz podsjetio je na povijesnu odgovornost Austrije za genocid nad Židovima. Sada je važnije nego ikada prisjetiti se milijuna žrtava holokausta, jer antisemitizam, rasizam i mržnja prema drugome aktualniji su nego što je to bio slučaj u prošlosti, rekla je Merkel. Nazvala je sramotnom činjenicu da židovske ustanove u Njemačkoj moraju biti pod policijskom zaštitom. Založila se da se u novoj njemačkoj vladi o kojoj se trenutno vode pregovori ustanovi nova funkcija povjerenika za antisemitizam. Austrijski kancelar Sebastian Kurz na Twitteru je objavio da su i Austrijanci bili sudionici u strašnim zločinima holokausta. Nosimo osobitu povijesnu odgovornost koju nova vlada otvoreno priznaje, naveo je Kurz. Njegova izjava dolazi nakon sve češćih izgreda povezanih s antisemitizmom i nacizmom u Austriji, te kritika zbog koalicije s krajnje desnom slobodarskom strankom, čiji dijelovi otvoreno imaju pronacističke stavove. A u povodu dana sjećanja na žrtve holokausta za N1 govorio je i Ognjen Kraus, predsjednik židovske općine u Zagrebu. Ne mogu shvatiti da uopće može biti rasprave u 21. stoljeću šta je bila nezavisna država Hrvatska, šta je bio pozdrav za dom spremni, da se izjednačava narodno-oslobodiljački pokret i takozvana NDH, nezavisna država Hrvatska. Ne mogu shvatiti da se ne mogu, zakon koji postoji i koji to može sankcionirati, se ne provodi, i da mi već preko godinu i pol dana, kao što je poznato, ploča u Jasenovcu je bila postavljena u 11. mjesecu 2016. godine. Povjerenstvo je osnovano prošle godine u 3. mjesecu. Mi se nismo makli niti koraka. Kako su preživjeli holokaust u Drugom svjetskom ratu, prisjeća se i nekolicina sarajevskih Židova. Donosimo priču Erne Debevec, žene iza koje su dva rata, ali i jedne od rijetkih osoba koje govore ladino, jezik sefardskih Židova. Svaka ispovijest o pogromu Jevreja potresna je na svoj način. U Sarajevu je ostalo malo onih koji mogu ispričati svoje priče. Gospođo Erna, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro je, dobro je. Erna Debevec započinje sjećanjem na prve simptome antisemitizma u istom gradu u kojem je rođena i odrasla i u kojem nam danas priča kako je preživjela holokaust. Pred sam početak rata sam osjetila to, a i moja sestra, da su nas, jevrejsku djecu, istjerali iz škola. Ja sam bila pošla prvi razred osnovne škole, samo prvo polugodište u januaru. Ja mislim, ne znam kad je ta bila odluka da se jevrejska djeca ne mogu da idu u školu, a već je počelo i da se obilježavaju Jevreji. Moj tata je morao već da nosi
da nosi žutu traku. Sjećate li se vi recimo nekih razgovora vaših roditelja iz tog perioda? Gdje su pokupili, koju ulicu, koga su pokupili, dokle su stigli i onda je počeo razgovor da moja mati je rekla bi ja sa djecom idem. Udobnost gradskog života ubrzo zamijenjena izbjeglištvom. Evo tu sam ja i to je rođak, evo vidite i djece i mladog svijeta je bilo. Mostar, Split, hrvatski otoci. Od mjesta do mjesta porodica je lutala sa lažnom propusnicom sa muslimanskim imenima. Međutim, ne bi nas ni bilo da nije kapitulirala Italija u septembru 43. godine. Tada su našli u ovim kancelarijama tih oficira talijanskih da su oni pripremali da čitav logor predaju Nijemcima. Da je to se desilo, onda nas ne bi bilo i ne bi ja vama imala šta pričati. A vi niste preživjeli samo holokaust, preživjeli ste i posljednji rat u Bosni i Hercegovini od 92. do 95. godine. Mi moramo da vodimo računa o jednoj stvari. Da smo u Drugom svjetskom ratu mi bili glineni golubovi, preživjeti nismo mogli ni slučajno. A ovdje smo dijelili sudbinu sa našim sugrađanima, kako je njima bilo, tako je bilo i nama. Jedna je od rijetkih koji se sjećaju dva rata, ali i jedna od rijetkih čija usta od zaborava čuvaju ladino, jezik sefardskih Jevreja. Asu ora su angustija. To znači u svoje vrijeme svoja muka. Znači kad te zvekne, kad te snađe, onda se sekiraj. Nemoj unaprijed može biti da se neće to desiti. U Ustavu Bosne i Hercegovine Jevreji nisu u kategoriji konstitutivnih naroda, već ostali. Erni Debevec, rođen u Kaveson, čiji su preci na ove prostore došli prije 500 godina, ova riječ i danas pomalo zapara uši. Aida Hadžimusić, N1, Sarajevo. U Hrvatskoj, nažalost, već dugo nije iznenađenje kad se otkrije da netko krade državni novac. Ipak mnoge ovih dana iznenadila vijest da se otkida čak i od usta uvijek gladnih studenata. Prijevare na kolačima u menzi studentskog centra samo su prvi put otkrivene, ali, poručuju sindikati, nisu se prvi put i dogodile. Kome će prisjesti studentski kolači? Malverzacijom na sastojcima studentski centar Zagreb ostao je bez nagađa se oko 350.000 kuna. U toku tih izvanrednih nadzora je zatečeno da je određena vrsta orašastih plodova potrošena nevjerojatno puno u odnosu na broj proizvedenih kolača. Mediji nagađaju da je u 2016. utrošeno orašastih plodova u vrijednosti 850.000 kuna, dok po normativima vrijednost nije smjela prijeći pola milijuna. Gdje je završila razlika, sada istražuje DORH. Šefica slastičarne odjela u kojem novac nedostaje kaže knjige se ne vode kako treba, bez normativa i tako godinama. Primjeri zbog kojih bi bilo koji ugostiteljski objekt inspekcija davno zatvorila. Proizvodi se nešto što nema nigdje ni u ovim krnjim normativima, a pogotovo ovdje knjiži se pod nekim drugim nazivom gdje je velika razlika, znači u namirnici koja je utrošena ili nije, u količinama koje su utrošene ili nisu i tako. Koliko dugo se tako radi? Pa dugo. Dugo. Okidač za sumnju bila je pronađena i veća količina, kako se tvrdi, ispravnih kolača i to bačenih u smeće. Neke spekulacije govore da su se kolači proizvodili za nečije privatne svrhe. Šefica odjela, ujedno i šefica sindikata, kaže bacanju kolača kumovao je prvo snijeg pa neradni dani. Osjećate li se vi osobno? Pa gledajte, u dijelu da možda nisam dovoljno pokušala zaustaviti nekakve nepravilnosti, odnosno nered koji se radi, da, ali s obzirom na okolnosti i na način na koji se posluje, ne. Sindikati napominju da su u tijeku pregovori o sistematizaciji pa i plaćama i dio posljednjih događaja vide kao svojevrsne pritiske sanacijske uprave. I sami će u SC pozvati DORH, no ne zbog kolača, već sanacijskog novca. Taj postupak počeo je 2013. Za sada kažu da znaju da je dobiveno 150 pa još 100 milijuna kuna, no ne znaju na što je novac potrošen. Za mene su nejasni tokovi novca koji dolaze od Ministarstva znanosti i iz Ministarstva financije, koji se slijevaju u studentski centar. Na početku sanacije postojalo nekako povjerenstvo za praćenje i provedbu sanacije, koje je isto također prema našim informacijama rasformirano i nikad više nije vršilo nikakav nadzor.
Najgore od svega, kažu, je činjenica da se sanaciji ne nazire kraj, tvrde dijelovi poslovanja još su u minusu, dok upravitelj to negira i hvali se. Nije bilo otkaza, nije bilo tehnološkog viška, nego se preraspodjelom radnog vremena, prirodnim odlivom radne snage pokušavamo eventualno smanjiti troškove poslovanja. Po meni su nekakve floskule koje on pokušava skretati krivnju sa sebe, govoriti eto kako je on zapravo spasilac studentskog centra, gdje on eto nije dao otkaz, nije smanjio nikakve prava, što po meni realno nije točno. Zanimljiva je priča i o cateringu koji je se pokrenuo upravo u postupku sanacije. Tu gospodarsku djelatnost od koje zarađuju još nisu odvojili od subvencionirane prehrane koju pripremaju za studente. Namjenica će se točno izdvojiti i ona će biti i nabavljena za tu namjenu. Zato smo i ušli u restrukturu. Ali do sada nije poslovana na taj način. Do sada nije, to je negdje na rubu ovaj. I možda je zakon nedorečen, ali tako rade manje više svi studentski centri. Da se sa SC-om upravlja nepažljivo i netransparentno, jasno je kao dan. A je li se uz nonšalantno poslovanje studentskim novcem netko i osobno koristio, bit će jasno nakon što slučaj prečešlja DORH. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Dan uoči finala Marina Čilića na Australian Openu, Hrvatska već ima pobjedu u Melbourneu. Hrvatski tenisač Mate Pavić i Austrijanac Oliver Marah osvojili su Australian Open u konkurenciji muških parova nakon što su sladali kolumbijsku kombinaciju Juana Sebastiana Cabala i Roberta Faraa sa 6-4, 6-4. No Pavić će sutra igrati još jedno finale u Melbourneu. U 6 ujutro po našem vremenu pokušat će osvojiti trofej i u mješovitim parovima s kanadskom tenisačicom Gabrielom Dabrovskom protiv mađarsko-indijske kombinacije Babos Bopana. Nakon toga, u 9.30 po hrvatskom vremenu, Čilić će u finalu singla igrati protiv Švicarca Rodžera Federera. Dječjem domu Ivana Brlić-Mažuranić u Rijeci 30.000 kuna donirala je Raiffeisen banka. Povod je otvaranje nove suvremene poslovnice RBA u Rijeci. Donirana sredstva iskoristit će se za opremanje dječje igraonice u Lovranu te za zadovoljenje osnovnih potreba korisnika doma, u prvom redu poboljšanja uvjeta smještaja. To je ustanova koja pruža usluge skrbi djeci bez roditelja, zanemarenoj djeci, mladima do 21. godine života te maloljetnim trudnicama. Donacija je uručena prilikom otvaranja poslovnice RBA u Riječkoj Šporerovoj ulici, čiji koncept je temeljen na fokusiranju na korisnika. Predsjednik uprave RBA Mihael Georg Miller tom je prilikom rekao kako nastoji iskoristiti ovakve prihode da doprinesu lokalnoj zajednici i senzibiliziraju javnost za projekte kojima je pomoć potrebna. Ova novčana donacija bit će iskorištena za djecu koja trenutno borave u našoj podružnici u Rijeci, za uređenje njihove igraonice dječje. Inače, već sada poslujemo na 4 lokacije s intencijom širenja, tako da ovakve donacije nam uvijek u istinu dobro dođu, zapravo jer nam pomažu u podizanju kvalitete života naše djece. I zato vam se iskreno zahvaljujem. Kako nas vrijeme očekuje do kraja vikenda i hoće li se nastaviti visoke sječanske temperature, u prognozi Te Blažević. Dragi gledatelji, dobro vam večer. Teško je ignorirati ljepotu sunca u zalazak posljednjih dana, posebno impresivnu zahvaljujući stabilnim vremenskim prilikama. Što je autorica ove fotografije zastala na splitskom Sustipanu i ovjekovječila ovaj uistinu prekrasan prizor. Uz to što je pretežno vedro, posljednji sječanski tjedan ističe se i toplinom gotovo proljetnom. Noći su svakako svježije, što će biti slučaj sa ovom koja slijedi, malo do umjereno oblačnom, uz niske oblake tmurnom dojmu doprinjeće i magla. Magloviti će i ujutro biti dijelovi unutrašnjosti, ali i sjevernog Jadrana, doduše većinom kratkotrajno. Sredina dana diljem zemlje bit će sunčana, u Dalmaciji i prije podnevni sati. Oblaci će štedjeti, dakle, srednji dio južnog Jadrana, gdje se prema kraju dana onda može formirati magla, doduše vjerojatnija ipak sjevernije na moru i na kopnu, i to prema večeri. Smanjena će dakle biti vidljivost ponegdje unutrašnjosti idućih sati i sutra kako će vjetar vidimo biti većinom slab. Sutra će tek na moru biti umjereno vjetrovito i puhat će sjeverozapadnjak.
Strujanje će definirati temperature. Noćas i ujutro uglavnom u rasponu od minus 2 do 2 na kopnu, duž Jadrana većinom od 3 do 7. Sutra će broj stupnjeva biti pretežno u rasponu od 8 do 13, što više u dijelovima Dalmacije i do 15, što je vrlo neobično za kraj siječnja. Iznad prosječno toplo bit će i u ponedjeljak i pretežno sunčano. Vidimo od jutra barem u predjelima u kojima će izostati magla. Iako će maglovita i oblačna razdoblja ponegdje biti dosta uporna, sunce će ipak biti u prvom planu. U srijedu će se jače naoblačiti i duž Jadrana, što će rezultirati kojom kapi kiše na najsjevernijem dijelu obale. Dotad suho i pretežno sunčano. Gledali ste Dnevnik N1. U 22 sata s vama će biti Anka Bilić-Keserović. Sve vijesti potražite i na našem portalu. Hvala na pozornosti. Ugodna večer.